Prvenstveno čestitam našim zaposlenicima, svim stalnim zaposlenicima, čestitam svim sezoncima koji su najveći dio posla prenijeli na svojim leđima. Također čestitam svim izvođačima radova, kao i projektantima, nadzoru i svim onim koji sudjeluju u ovom projektu, svim mojim kolegama. Učinili smo jednu veliku stvar. Vi znate da smo tijekom ove godine započeli sa rekonstrukcijom uzletno-sletne staze, da smo u prvom dijelu godine završili 1200 metara i da smo onda to pustili u promet i da smo cijelu sezonu radili na dužini cijele staze, da bi ponovo, kad je završila ova najuspješnija ljetna turistička sezona, da smo ponovo počeli sa radovima i da smo obnovili složeni dio, najsloženiji dio, središnji dio uzletno-sletne staze.